Kim Kardashian zasenila je sve u blago prozirnoj haljini dok su njene bradavice privukle najviše pažnje. Kim Kardashian 43 se pojavila na manifestaciji koja je posvećena borbi protiv nasilja nad ženama. Ipak nešto drugo je ukralo pažnju kada se radi o njoj. Kim je poznata po tome što je neumorna biznis žena i bez obzira na godine, uvek se trudi da izgleda savršeno u svakoj prilici. Sa 43 godine, Kim je blistala u elegantnoj beloj haljini koja je savršeno isticala njenu figuru. Duga haljina, jednostavnog kroja, pratila je liniju njenog tela, dok je njena kosa, koja je delovala prirodno uvijena, dodala dozu ležerne elegancije. Šminka je bila besprekorno naneta, naglašavajući njeno lice i dajući joj mladalački sjaj. Ipak, najviše pažnje izazvao je provokativni detalj. Haljina je bila blago prozirna, pa su njene bradavice bile jasno uočljive ispod tkanine. Ovaj smeli modni izbor brzo je postao glavna tema večeri, dok su prisutni komentarisali njen odvažan izgled. Kim Kardashian je, kao i uvek, uspješno spojila sofisticiranost i provokaciju, ostavljajući snažan utisak na sve prisutne na ovom značajnom događaju.